Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, dok su neki razgovarali o hramu, kako ga resi divno kamenje i zavjetni darovi, reče Isus: Doći će dani u kojima se od ovoga što motrite neće ostaviti ni kamen na kamenu nerazvaljen. Upitaše ga: Učitelju, a kada će to biti? I na koji se znak to ima dogoditi? A on reče: Pazite, ne dajte se zavesti. Mnogi će doista doći u moje ime i govoriti: Ja sam, i vrijeme se približilo. Ne idite za njima. A kad čujete za ratove i pobune, ne prestrašite se. Doista treba da se to prije dogodi, ali to još nije odmah svršetak. Tada im kaže: Narod će ustati protiv naroda i kraljevstvo protiv kraljevstva. I bit će velikih potresa i po raznim mjestima gladi i pošasti. Bit će strahota i velikih znakova s neba. Hvala Isus i Marija, draga braćo i sestre. Početak 21. poglavlja Lukina Evanđelja rezerviran je za divljenje. U današnjem odlomku slušali smo o učenicima i Isusovim pratiteljima koji se dive ljepotama hrama. Onoga hrama kojega je proširio i uljepšao Herod Veliki. Nitko drugi nego kralj koji je htio ubiti Isusa. Na početku ovoga istog poglavlja Isus se ne divi hramu, Isus se divi nekome drugome. Dok se svi dive nekome ili nečemu, dok svi promatraju ovo ili ono, Isus je vidio jednu udovicu. I to smo slušali u večerašnjem evanđelju. Udovicu koja je dala sav svoj imetak. Isus uči svoje učenike na ovaj način da se ne dive onoj ljubavi koja je nešto činila za samo sebe, za čovjeka. Jer Herod je na kraju krajeva gradio hram iz ljubavi prema sebi. Htio je pokazati svoju veličinu, htio je za sebe ostaviti spomenik i htio je sebe pokazati kao Mesiju. No po onome što nas Isus uči, znamo da je to bio lažni Mesija. Znamo da je pravi Mesija Isus Krist. I on sam upozorava u današnjem odlomku da će doći mnogi lažni proroci u njegovo ime i tvrditi da je on. Isus dakle uči svoje učenike da se dive Božjoj ljubavi koja je na djelu u čovjeku, koja je u svakome od nas stvorila sebi hram, kako nas pismo uči. Naša tijela, hramovi su Duha Svetoga. I kada to znamo, kada znamo da smo hramovi Božji, hramovi koje nijedna ljudska ruka ne može uništiti, onda možemo shvatiti ono što Isus govori u današnjem odlomku. Da se ne treba bojati kada dođu nevolje, a doći će. Kada se uništenje bude približavalo, kada sve bude izgledalo opasno i nesigurno, Isus nas ponovno i uporno poziva da se ne bojimo, jer kraj je za nas kršćane na ovoj zemlji samo novi početak, onaj savršeni početak kojemu nema kraja. Stoga, braćo i sestre, neka i naša djela ne budu ona izvanjska, kojima će se ljudi diviti zbog njihove ljepote, nego neka naša djela budu uvijek prema Bogu učinjena, u iskrenosti, u iskrenoj ljubavi, kako bi se Bog divio svome hramu, kako bi ga našao onakvim kakvog ga želi i kakav mu se sviđa. Neka nam Gospodin u tome pomogne. Amen.